učenice i dragi učenici, svi prisutni. Evo, zahvalio bih se gospodinu Pusiću na ovim divnim pozdravnim riječima, samo ne znam u onoj političkoj konotaciji, ali to bila pohvala ili pokuda s obzirom na rejting, kakav imaju naši političari. No, političari nisu danas u centru pažnje niti bi trebali biti. Tako da, prije svega, želim bi se zahvaliti na pozivu da sudjelujem na ovoj manifestaciji. Mi je izuzetna čast biti ovdje na ovako važnom trenutku za naše učenike koji jesu u centru pažnje i koji trebaju biti. Drago mi je da je Agencija za odgoj i obrazovanje na čelu s gospođom Žarković Pečenković prepoznala situaciju, odlučila se za organiziranje ove manifestacije. Sa važno je napomenuti znatno manjim budžetom što se to organiziralo prijašnjih godina. Uložila je ogroman trud i nije bilo lako sve organizirati uz buku koja se stvorila posljednjih nekoliko tjedana oko same manifestacije. Isto tako još jednom bih pohvalio i djecu i ravnateljicu iz Centra za odgoj i obrazovanje u Čakovcu i sve ostale, među ostalih i udrugu srednjoškolaca Hrvatske koja se zalagala da se učenicima ne oduzme ova nagrada jer su oni jako bitni. Ali kad smo već kod truda, ovi učenici svojim su velikim trudom, zalaganjem, strašnom voljom ostvarili vrhunske rezultate na državnim natjecanjima u umjetnosti, u plesu, u glazbi, što je zaista vrlo respektabilno. Ja vam od srca, kolegice i kolege, moje učenici, čestitam. Ova nagrada, ovaj Oskar znanja, pokazatelj je prije svega vama, dragi učenici i učenici, vašim mentorima, da se vaš rad, zalaganje i trud cijeni posebice u ovim disciplinama kojima nema, nažalost, nema toliko ulaganja, što ne znači da se to u budućnosti neće promijeniti. Imam poruku za vas, najprije za vas. Neka vam ovaj Oskar znanja zaista bude poticaj, da i dalje radite, da se trudite, jer vaš talent je samo 1% onoga što imate. Ostalih 99% čine vježba, predani trud i volja koju zasigurno imate. Naglasio sam jučer, ali naglasit ću i danas, zato što zaista mislim da je to potrebno čuti. Poruka je to onima koji kroje naš obrazovni sustav i svima koji vode ovu državu. Ove učenice, ovi učenici, ovi umjetnici, već su sad umjetnici, a što će biti za nekoliko godina, budućnost su Republike Hrvatske. Na njima se ne smije štediti i u njih se mora ulagati. Hvala.